Sam ja vrlo jasna i kratka. Lijepi pozdrav svima. Dakle, postoji nešto što je sramota ove vlade. Postoji nešto što je sramota premijera Plenkovića. Ta sramota premijera Plenkovića se zove obnova koje nema. Nije to nestvarno spora obnova. Bilo bi nestvarno spora da postoji, ali jedne suštinske prave obnove nema. I sve dok premijer Plenković, kao što je jučer rekao, da je to dosje za 2023. obnove zaista neće biti. Dok se on prema ljudima koji se nalaze na Baniji i Banovini u kontejnerima odnosi kao prema dosjeu, a neko prema stvarnim sudbinama i ljudima, još malo pa će biti 3 godine od potresa u gradu Zagrebu, ali grad Zagreb je apsolutno ostao ispod radara obnove i za potresa. Što jednu nepriliku vi možete pretvoriti u priliku. Kad se desi potres takvih razmjera, onda je to trebala biti prilika za daljnji razvoj grada Zagreba, ali i transformaciju pojedinih dijelova grada Zagreba, ali i prilika za razvoj potpuno zaboravljene Banije, odnosno Banovine. Samo da vas podsjetim, iza katastrofalnog potresa u gradu Zagrebu 1880. najbolji graditelji bivše monarhije su dolazili ovdje, radili i grad kakav danas poznajemo sa donjogradskim blokovima je rezultat iza tog katastrofalnog potresa. Što sad premijer Plenković čini? Čini ono što cijelo vrijeme svoje najdugovječnije vlade čini. Čini zapravo da stvara jednu imaginarnu sliku, odnosno ono što on voli raditi, a to je paradno. Odlučio je staviti na čelo Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i obnove gospodina Bačića. Na taj način želi slati poruku, evo, nama u HDZ-u je obnova izuzetno važna. Ali bez suštinskog prodrmljavanja svega, bez suštinskih promjena obnove neće biti. Mi ćemo ići sa interpelacijom u Hrvatski sabor o radu vlade vezano uz obnovu. Ta interpelacija ima svoj put koji je, ali ono što je najvažniji je zaključak te interpelacije koji otprilike glasi da bi vlada trebala doći svaka 3 mjeseca u Sabor i svaka 3 mjeseca dati izvješće o stanju obnove. Ako vladajući prihvate taj zaključak iz interpelacije, onda je ono jedno malo svjetlo na kraju tunela da će se ipak obnove prihvatiti. Ako ne prihvate, to samo znači da će se pričati, a neće se raditi. Između priče i rada je velika razlika. I dopustite mi da iskomentiram, i ne mogu to ne iskomentirati, odnos premijera prema svojim koalicijskim partnerima. Što mislite, što premijer uopće ima odnos prema koalicijskim partnerima, kojem na sastanku predstavi jednog kandidata za ministra, a onda oni kasnije u dnevnicima ili ne znam putem pojedinih novinara ili medija čuju da je netko drugi ipak kandidat za ministra. Prema tome, to premijer, takav jedan šamar dat svojim suradnicima i koalicijskim partnerima je apsolutno neprimjereno. Ali zaista, ovim putem i bacamo jednu rukavicu vladajućima, ako vam je stalo do obnove, prihvatite zaključak, svaka 3 mjeseca dođite da vidimo jel ćete promijeniti zakone i promijeniti sve ostalo. Promjenom, umjesto paladina, gospodina Bačića, gospodin Bačić je dobio teret na leđa, ali bez promjene svega i bez promjene načina razmišljenja gospodina Plenkovića i kompletne vlade, što obnova treba biti, neće biti. Obnove stvarne neće biti. Postoji jedna riječ koju zaista u posljednje vrijeme dosta često koristim, a ne volim ju koristiti, to je susramlje. Znate, kad ja vidim to kako se odnosi prema tim ljudima, bez obzira, ja se kao neko koji sjedi u ovom saboru, koji mi je stalo do ove države, koji mi je stalo do građana ove države, zaista osjećam susramlje. Evo, hvala lijepo. Dakle, bez ubrzanja i bez cijele promjene
načina na koji se obnova radi, obnova se u ovom trenutku radi na način da je sve birokratizirano. Bez te promjene, da se makne iz tih sustava, iz tih niša birokracije uz nekakav sustav stvarne, realnog rada i obnove, stvarne obnove neće biti. Dakle, dolazak gospodina Bačića je samo pokazivanje slike, evo HDZ-u je stalo do obnove, ali ako je suštinski stalo do obnove, vi to nećete napraviti promjenom pojedinih ljudi, nego morate promijeniti i cijeli sustav načina funkcioniranja. S obzirom da se radi ipak o čovjeku koji je, ono kako se kolokvijalno kaže, teška što HDZ-u, da ima neki autoritet, neku promjenu, mislite li da on ipak može suverenije od Paladine pokrenuti promjenu? Pa on zasigurno može to napraviti neusporedivo bolje nego što je to mogao gospodin Paladina. Ali da je našem premijeru Plenkoviću zaista bilo stalo do obnove, onda gospodin Paladina ne bi sjedio tamo 10 mjeseci i gubitak od 10 mjeseci je izuzetno veliki gubitak. Dakle, tu uopće nema dileme, vi znate da se je pričalo i prije nego što je došao gospodin Paladina, da se spominjala se i gospođa Čagalj i onda i gospodin Bačić, da mu je stvarno stalo do obnove, da mu nije to dosje. Njemu je obnova dosje. Sve dok je premijeru obnova dosje, od obnove stvarne neće biti ništa. I to zaista tako treba gledati. I za te obnove su ljudi. To nije dosje, to su ljudi s ljudskim sudbinama. Tamo ljudi umiru, odande ljudi odlaze, oni ne znaju što će biti sutra. Njima je apsolutno svejedno ili ministar Paladina, Bačić ili ne znam netko drugi. Njima je apsolutno u ovom času nevažno jer smo mi ušli u Schengen i koristimo euro i vozimo se Pelješkim mostom. Njima je važno da oni barem znaju šta će s njima biti za 2 godine, za 5 godina ili za 100 godina. Kako gledate na smjenu ministrice Tramišak, ali i na ono što je Dakle, dvije stvari. Prva stvar, očito je premijer Plenković već prije odlučio smijeniti ministricu Tramišak, iskoristio je ovu priliku da ju smijeni, pa je prilika smjene Paladina, koji je sam rekao da odlazi, bila i razlog da smijeni ministricu Tramišak. Vrlo je neobično da smjenjujete ministricu koja ima rezultate o kojoj ljudi koji s njom rade kaže da rade by the book, to sam jučer čula. I vrlo je neobično da ona je dala jednu izjavu koja je bila tako zgodno za čuti, kaže iza mene nema nikakvih repova, nema nikakvih skandala. Dakle, premijer ima pravo birati svoj tim, očito bjanko podršku baš i nije imao i to je ono najava HDZ je velika stranka sa puno frakcija, pa je očito i borba određenih frakcija unutar HDZ-a, ali to je ono što ova država ne bi smjela osjetiti jer je to ministarstvo, pogotovo kad je riječ o fondovima što je zadužena, izuzetno važno. Ako